Ekipa, nećete vjerovati u bombu koja je upravo eksplodirala u Hajduku Split. Naš novi trener, Gennaro Gattuso, stigao je i već mijenja sve u timu. A velika vijest je da je Filip Krovinović, naš talentirani veznjak, premješten na klupu. Da, dobro ste čuli, Krovinović je na klupi. Ali smirite se, ispričat ću vam sve detalje. Gattuso nije običan trener. Talijani imaju potpuno drugačiji pristup, a Gattuso ne mari za slavna imena ili visoke plaće. On želi samo igrače koji se uklapaju u njegov sustav i spremni su dati sve na terenu. Benraho, Ufero i Dajaku već su osjetili težinu toga, budući da su odbačeni preko noći. Sada je red na Krovinovića. Krovinović, koji je došao u Hajduk s velikim očekivanjima i koštao 1,5 milijun eura, najveći transfer od 2009. godine, odigrao je 117 utakmica za tim, skupivši više od 9700 minuta na terenu. Uvijek je bio jedan od stupova tima, ali njegov učinak je opao u prošloj sezoni. Prešao je iz uloge istaknutog igrača u diskretnijeg igrača, a to se nije svidjelo Gattusu. U pripremnim utakmicama Krovinović je bio starter u samo jednoj utakmici protiv Ruho Lavovo. U sljedećoj utakmici protiv Fenerbahčea nije bio među odabranima, a manja ozljeda ga je izbacila iz utakmice protiv Šahtara. Krovinović je izgubio status nedodirljivog igrača, što je bio veliki udarac za njega i za navijače. A sada, velika vijest, Ivan Rakitić dolazi u Hajduk. Da, dobro ste čuli. Rakitić s cijelim svojim međunarodnim iskustvom i vještinama uskoro će se pridružiti timu. Dolazi da preuzme vodstvo u veznom redu i predvodi ekipu, nešto što Krovinović nije uspio učiniti u prošloj sezoni. S Rakitićem Gattuso očekuje dinamičniju i učinkovitiju igru. Za Krovinovića dolazak Rakitića može biti i prilika i izazov. Morat će promijeniti svoj način igre, vratiti se stilu koji je pokazao u Benfici i West Bromwichu i dokazati Gattusu da zaslužuje biti u prvom timu. Mora biti odlučniji, preuzimati više rizika i pokazati da je spreman ići do kraja za tim. Gattuso ne prihvaća polovična rješenja. Želi igrače koji će dati 100% na terenu, a Krovinović će se morati ponovno dokazati kako bi ispunio očekivanja. Dolazak Rakitića također može smanjiti pritisak na Krovinovića, omogućujući mu da igra slobodnije i kreativnije. Ali to će se dogoditi samo ako uspije nametnuti se i pokazati da zaslužuje svoje mjesto. Dakle, ekipa, budite na oprezu. Puno promjena dolazi u Hajduk, a ova sezona obećava puno uzbuđenja. Ne propustite nijedan detalj, pretplatite se na kanal, uključite zvono i ostavite svoj like kako ne biste propustili nijednu novost. Pratit ćemo svaki korak ove revolucije u našem timu. Do sljedećeg puta, navijači!